samo reći da je MOST lakmus papir za ljude s one strane zakona. Taj isti Darinko Dubović je 2016. godine, kada sam se kandidirao u Sisačko-moslovačkoj županiji, cijelu županiju izlijepio džambo plakatima Grmoja i Dubović, Dubrovačko-neretvanska županija ili Splitsko-dalmatinska ili Sisačko-moslovačka, čime je zapravo želio potencirati da ja ne dolazim iz te izborne jedinice i želio je zaustaviti moj ulazak Hrvatski sabor. Građani su me dva puta preferencijalno izabrali, a vidimo gdje je sada završio Dubović. Ono što je problematično je da moćnici u Hrvatskoj završavaju zatvor tek nakon gubitka izbora. Nama su potrebne neovisne institucije koje će jednako tretirati sve građane i gdje će ljudi koji imaju politički utjecaj i moć doći na udar tih institucija i prije nego što izgube vlast. Dubović se dogodilo to dok je bio koalicijski partner HDZ-u, dok je dizao ruke ovdje u Hrvatskom saboru, nitko ga dira nije. Pa danas svi podižu to pitanje da nakon ovakvih spektakularnih akcija i uhićenja u principu se ništa ne dogodi, više ne čujemo uopće niti za te priče ili dobijemo na kraju oslobađajuće presude. Očekujete li da se to konačno počne mijenjati? Ima li volje da se to uopće promijeni? To će se mijenjati kad se promijeni vlast u Hrvatskoj. Sa ovakvom vlašću to nije moguće. Nažalost, naše institucije nisu neovisne. Naše pravosuđe je pod velikim utjecajem što politike, što ljudi koji imaju novac ili određeni društveni utjecaj.